Početak svakog uspješnog uzgoja je uhranjeno tlo, a naravno da svim ovim biljkama postepeno i kasnije treba dodavati hranjiva. Danas ćemo upravo o tome govoriti, svim prirodnim hranjivima koje možete iskoristiti u vašem vrtu. Kako bi naše presadnice lijepo rasle i dobro napredovale, važno je u početnom stadiju da im osiguramo kvalitetan supstrat. Možete da koristite neki kupovni supstrat i posebno odaberite onaj za sijanje sjemena, a posebno onaj za presađivanje, to jest pikiranje presadnica. Na našem kanalu možete i pronaći recept kako da sami napravite supstrat za sijanje i presađivanje biljaka. Dosta smo govorili o tekućim hranjivima koje možete pripremiti za zaštitu vaših biljaka i za njihovu prihranu, pa te savjete potražite na našem kanalu. Naravno da svi želimo što prirodnije uzgajati naše biljke, pa samim tim vrijedi vratimo prirodi ono što nam je priroda dala. Danas govorimo o različitim vrstama hranjiva koje možete sami pripremiti. Prije nekoliko dana podijelili smo s vama video o hranjivu koje sami možete napraviti od pokošene trave i ostatka biljaka. Kvalitetu ovog hranjiva određuje sastav, to jest biljke koje u njega stavljate. Ukoliko koristite samo pokošenu travu, tada će to biti hranjivo bogato dušikom i ono je pogodno za prihranjivanje lisnatih zelenih biljaka poput salate, blitve, kupusa i sličnih kojima je potrebno više dušika. Recept za ovo hranjivo smo podijelili na našem kanalu. Ukoliko želite obogatiti ovo hranjivo, u njega možete dodati pepeo nastao sagorijevanjem drveta. Isključivo drveta, ne peleta niti uglja, jer oni sadrže različite primjese. Najbitnije je da to bude pepeo nastao isključivo sagorijevanjem drveta, jer on sadrži najviše nutrijenata. Pepeo kao hranjivo sadrži najviše fosfora i kalija i vrlo je važan za razvoj korijena biljaka te za plodonošenje. Svi znamo koliko je bitna žara u ekološkom uzgoju biljaka, pa od nje možete također da napravite ovakvo jednako hranjivo, a naravno recept također imate na našem kanalu. Vrlo korisna biljka u ovakvom načinu uzgoja je također gavez, koji možete dodati u ovako hranjivo ili možete pripremiti hranjivo samo sa njegovim listovima. Ovdje imamo nekoliko vrsta komposta i na izgled oni izgledaju svi vrlo slično. Ovdje se radi o glistincu i on ima jako mekanu strukturu i izgleda gotovo kao neka zemlja. Ovdje imamo kompost koji je nastao truljenjem različitih biljaka, trave i svega što smo imali u našem vrtu, što smo stavljali u naše kompostište. A ovdje imamo čisto stajsko gnojivo koje se ne smije koristiti svježe, nego se mora ostaviti da odleži barem godinu dana kako bi bilo pogodno da se koristi u povrtlarstvu. Ono je vrlo bogato glistama koje su naš odličan saveznik kako bi rahlile tlo i oslobađale sve ove nutrijente koji su potrebni. U svakom slučaju, najkvalitetniji je upravo stajnjak, jer u njemu postoje različite primjese i on sadrži gotovo sve potrebne makro i mikronutrijente. S obzirom da on nije skroz razgrađen, važno je da se njega koristi u jesen prilikom obrade tla, kako bi on tokom zimskih dana otpustio sve svoje nutrijente u tlo, kako bi ono bilo spremno na proljeće. Naravno da njega možete koristiti i sada, samo ga ukopajte malo dublje u tlo ili u gredice, u redove koje pripremate za sjetvu ili sadnju biljaka. Puno smo govorili o kompostiranju, koje biljke smiju da se stave u kompost, koje nisu poželjne, koliko često treba da se prevrće ta masa i nus proizvod kompostiranja je upravo ovo. Ovaj kompost nije toliko bogat nutrijentima kao što je to stajnjak, zato što se u njega stavljaju isključivo biljke zelene mase, te u nekim slučajevima dodaje se slama i lišće. Tako da on ne sadrži, na primjer, kalij koji je neophodan da se doda. Tako da u taj kompost prilikom razlaganja možete dodati pepeo koji će nadomjestiti određenu količinu nutrijenata.
Ovako hranjivo možete da koristite prilikom sadnje, prilikom pripreme tla. Možete da dodate dosta veću količinu jer nije štetan za biljke u smislu da bi mogao spaliti korijen kada dođe u dodir sa njim. Njega možete staviti u kućice za sadnju, u redove, možete deblji sloj posuti po vašoj gredici i izmiješati sa grabljama ili nekim drugim alatom. Sljedeće hranjivo koje mi često koristimo je glistinac. On je idealan za sve vrste biljaka. Ovaj je malo mokar jer je tek izvađen iz glistenjaka sa prerade. Njega možete koristiti na razne načine, kao što sam rekla i za ovaj kompost. Tako ga možete koristiti pri sjetvi, pri sadnji, da obogatite tlo prilikom obrade, a također možete ga koristiti i u kombinaciji sa zemljom kako bi napravili supstrat za sjetvu i za presađivanje presadnica. Kao što sam rekla, video o tome imate na našem kanalu, pa saznajte kako da napravite kvalitetan supstrat za vaše biljke. Kada govorimo općenito o hranjivima, postoji oznaka NPK i to je oznaka koja se nalazi na većini hranjiva koja kupite u trgovini. To znači dušik, fosfor i kalij, a brojevi ispod tih oznaka predstavljaju količinu određenog nutrijenta koji se nalazi u tom hranjivu. Ova prirodna hranjiva većinom u sebi sadrže najviše dušika, pa druge elemente možemo nadoknaditi sa pepelom kao što su fosfor i kalij. A naravno, vrlo važna komponenta jeste i kalcij kojega možemo da nadoknadimo u obliku vapna ili možemo samljeti ove ljuske od jaja te njih dodavati u kompost ili u tlo prilikom obrade zemljišta. Također smo sa vama podijelili i recept kako napraviti tečno hranjivo sa ljuskama od jaja, pa ga možete potražiti na našem kanalu. Također smo često govorili koliko je upravo kalcij važan za naše biljke. Kada krene plodonošenje i dozrijevanje plodova paradajza i paprike najčešće, dolazi do pojave vršne truleži plodova i tada kalcij dolazi na red. Kada su visoke temperature, kalcij se često ne može usvajati iz tla, iako ga u tlu ima dovoljno. Zato je važno da pripremite to tekuće hranjivo ili da kupite neko na ekološkoj bazi, te da prskate vaše biljke kako bi spriječili pojavu upravo te vršne truleži plodova. Sva ova hranjiva možete i sami da napravite, jedino stajnjak je malo problematičan ukoliko nemate neke životinje koje bi ga proizvodile, ali možete potražiti nekoga u vašoj okolini ko vam može prodati ili dati određenu količinu. Ukoliko sve ovo niste u mogućnosti da sami proizvedete ili da sebi to negdje nabavite, možete potražiti organske proizvode, to jest ekološke proizvode koji će biti odlična zamjena i dopuna ovakvim sredstvima. Naš izbor su uvijek Home Garden organski proizvodi koji su odlični za sve one koji žele na prirodan način da prihrane svoje biljke. Sve popularniji su ovi mali peletirani komadići. To je hranjivo koje se, kao i ova ostala hranjiva, dodaje u tlo, u posude u kojima su posađene biljke, te one laganim otpuštanjem nakon zalijevanja i njihovim truljanjem postaju odlično hranjivo za vaše biljke. Tu je i ova tekuća opcija koja također sadrži sve što je potrebno biljkama kako bi razvile lijepe plodove. Kako bi vama prikazali sve načine upotrebe i ovakvog i prirodnih hranjiva, mi smo ovo koristili kada smo sadili naš krompir. On odlično napreduje i vidite već koja je to visina. Uzgajamo ga u vrećama kako bi uvijek imali dostupan mladi krompir. Već smo 2 puta dodavali zemlju u vreće i vrijeme je da to odradimo još jedan put. A krompir je već lagano krenuo sa cvjetanjem. I na kraju ono što nikako ne smijete zaboraviti jeste malčiranje vaših biljaka. Možete to odraditi sa pokošenom travom, sa slamom ili sjenom. Na taj način zadržavate vlagu oko biljaka. A sav ovaj prirodni materijal svojim razlaganjem i truljanjem opskrbljuje biljke sa potrebnim nutrijentima. To je naravno prirodan način da se ova materija razlaže i daje neophodna hranjiva ovim biljkama.
Ovaj malč postepeno trune, a vi na njega uvijek dodajete novi sloj i sa tim obnavljate malč oko biljaka. Ukoliko imate dostupno sjeno ili slamu, ono vam također odlično može poslužiti jer ono ima svoje prednosti. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan, da ste se upoznali sa svim ovim prirodnim hranjivima koje možete koristiti za održavanje zdravih biljaka u vašem vrtu. Naravno, sve o tim hranjivima možete saznati na našem kanalu, potražiti detaljne recepte i upute kako da pripremite koje hranjivo. Naš rad podržite sa like, podijelite video sa prijateljima i ne zaboravite, ukoliko još niste, podržite nas tako što ćete zapratiti kanal i redovno dobivati obavijesti o svakom novom korisnom videu.